Sada bismo nešto rekli o zamjeni varijabli, odnosno prelazak na polarne koordinate. Dakle, mi smo do sada radili dvostruke integrale po području omega, neke funkcije f od xy, dx, dy, gdje su x i y pravokutne koordinate. Dakle, ovaj integral je zadan preko varijabli iz pravokutnog koordinatnog sustava. Mi bismo htjeli u nekim situacijama prijeći na druge varijable, a sada ćemo raditi prelazak na polarne koordinate. Dakle, to bi onda isto bio dvostruki integral po nekom drugom području omega 1, neke druge funkcije h u varijablama koje su polarne. Dakle, ro i fi, d ro, d fi, gdje su ro i fi polarne koordinate. Pa idemo nešto reći prije nego što krenemo na dvostruke integrale. Idemo se podsjetiti na to kako dobivamo polarne koordinate od pravokutnih. Dakle, u pravokutnom koordinatnom sustavu svaka točka ima svoje x i y koordinate i svaku točku možemo jednoznačno odrediti sa uređenim parom brojeva x i y koji predstavljaju točke na koordinatnim osima dobivenim ortogonalnim projekcijama točke na koordinatne osi. Te točke odgovaraju brojevima koji predstavljaju udaljenost od ishodišta, moguće negativni brojevi ako su na drugoj strani, i time imamo određen pravokutni koordinatni sustav. Koji put je potrebno prijeći na polarne koordinate kojima se svaka točka u ravnini određuje sa druga dva podatka, a ne sa ovim pravokutnim koordinatama. Jedan od tih podataka je udaljenost točke u ravnini od ishodišta. I tu udaljenost ćemo nazvati r. I kutom koji ta spojnica ishodište točka zatvara sa pozitivnim smjerom osi x. Dakle, zanimat će nas ovaj kut, a ne ovaj drugi koji bi išao s druge strane. Sada možemo tu, recimo, točku t zapisati i u polarnim koordinatama r fi. Ovdje sam napisao ro, ali dobro, to ćemo sad promijeniti da budu iste oznake. Dakle, umjesto ro ćemo staviti r. Dakle, točka koja je predstavljena pravokutnim koordinatama xy na jedinstven način može biti predstavljena i sa polarnim koordinatama, dakle isto sa dva broja, sa značenjima koji su zadani dani ovom slikom ovdje. Ono što će nas sada zanimati je u slučaju kada imamo pravokutne koordinate neke točke, mi bismo željeli prijeći na polarne koordinate te iste točke. Pa je sad pitanje kako prijeći sa xy na r fi. Pa opet pogledamo ovdje sliku. Dakle, r je hipotenuza ovog pravokutnog trokuta, dakle, kojem su vrhovi, dakle, ishodište, ova točka x na osi x i zadana točka t. S obzirom da su katete tog pravokutnog trokuta sa duljinama x i y, onda se r
može izračunati preko Pitagorinog teorema. Dakle, R je drugi korijen od x na kvadrat plus y na kvadrat, a fi, za fi možemo reći da je to, da je tangens od fi je y kroz x. Pa je fi arcus tangens od y kroz x. Kod ove relacije treba uzimati u obzir još neke stvari s obzirom na to u kojem kvadrantu se nalazi, nalazi zadana točka, no to nam u ovom momentu nije toliko bitno. Koliko su nam bitne formule za drugi prijelaz. Dakle, ako je, želimo sa x prijeći na r fi i sa y prijeći na r fi. X nam je duljina jedne katete, evo, priležeće katete kutu fi ovog trokuta, pravokutnog trokuta, pa je x jednako r kosinus fi. S druge strane, y je nasuprotna kateta tog kuta, pa je y jednako r sinus tog kuta. Dakle, ako su nam zadane, ako su nam zadane pravokutne koordinate, dakle x i y, sa ovim zamjenama, dakle sa ovim drugim zamjenama, ćemo moći prijeći na ove druge koordinate. Stvar nije toliko jednostavna da se dobijemo rezultat samo uvrštavanjem, pa ću da skratim posao, ću naprosto napisati pripadajuću formulu. Dakle, ako imamo dvostruki integral po nekom području omega funkcije f od x y dx dy, onda je pripadajuća formula koju ću su napisati bez izvoda. Dakle, dvostruki integral po nekom drugom području omega, zapravo po istom području omega koje će biti drugačije parametrizirano. Dakle, f od x, a x nam je r kosinus fi, pa zatim od y, a y nam je r sinus fi, zatim bi trebalo ovdje umjesto x i y uvrstiti opet r kosinus fi i r sinus fi, ali da sad ne ulazim u detalje koje bi sad trebao malo teoretski više razglabati, za krajnji rezultat se dobije r dr d fi. Pa možemo sada naprosto ovu jednakost ovdje prihvatiti kao formulu koju ćemo koristiti za izračunavanje dvostrukih integrala, gdje nam se isplati prijeći na polarne koordinate. Prelaskom na polarne koordinate izračunajte integral dakle dvostruki integral po području omega funkcije x minus 2y dx dy gdje je omega određeno sa jednadžbama, dakle, krivulja x na kvadrat plus y na kvadrat jednako je 4 i nejednakostima x veće jednako 0 i y veće jednako 0. Dakle, preciznije rečeno, omega je
omeđeno područje u ravnini, dakle određeno sa ovom jednadžbom kružnice i sa ove dvije nejednakosti. Prelaskom na polarne koordinate, izračunajte integral, dakle dvostruki integral po omega funkcije x minus 2y dx dy, gdje je omega područje u ravnini određeno nejednakostima x na kvadrat plus y na kvadrat manje jednako 4, x veće jednako 0 i y veće jednako 0. Pa riješimo taj zadatak i prvo što trebamo napraviti je da skiciramo područje integracije. Dakle, za ovu nejednakost je korisno da je prvo shvatimo kao jednakost, a to je jednadžba kružnice sa središtem u ishodištu u radijusa 2. S obzirom da je zadana nejednakost i gledaju se svi parovi točaka sa koordinatama x i y za koje je suma njihovih kvadrata manja ili jednaka 4, onda je to time definiran krug sa središtem u ishodištu u radijusa 2. No, međutim, gledamo još i sve točke za koje su njihove koordinate veće ili jednake nuli, a to je zapravo prvi kvadrant. Pa prvi kvadrant presječen sa ovim krugom je ova četvrtina kruga. Dakle, ovaj kružni isječak. I to nam je omega. Sada ovaj naš integral po području omega se može zapisati ovako. Dakle, s obzirom da ova kružnica ima jednadžbu ovu, onda ova točka, dakle najdesnija točka, odnosno presjek kružnice sa x osi desni, ima x koordinatu 2. Pa ako bismo htjeli gledati po x-evima koje je područje za integriranje, to su onda sve vrijednosti od 0 do 2. Dakle, ova integral je od 0 do 2 dx. Sada, za svaki x, dakle, gledamo kako ulazimo u područje omega i gdje izlazimo iz područja omega, a gledajući u smjeru osi y. Dakle, ulazimo na koordinatnom osi x, a to je pravac sa jednadžbom y jednako 0. Iz područja izlazimo na kružnici, a y koordinata je, dakle iz ove jednadžbe, y koordinata je drugi korijen od 4 minus x na kvadrat. Pa je to gornja granica. Sada ostalo prepišemo. Dakle, x minus 2y i još dy.
Dakle, ovime smo dobili način, dakle, zapis dvostrukog integrala prilagođen rješavanju u pravokutnim koordinatama. No, u zadatku se traži prelazak na polarne koordinate. Dakle, moramo ići na R i Fi. E sad pogledajmo područje omega. Sjetimo se da svaka točka zadana sa parom R, to je udaljenost od ishodišta, i Fi kut kojeg ta spojnica od ishodišta do točke čini sa pozitivnim smjerom osi X. Dakle, sada gledamo proizvoljni kut. Recimo to ovako. Dakle, tu je neki kut Fi. Dakle, za proizvoljni kut gledamo kako se mijenjaju vrijednosti za R. Pa sad najmanja vrijednost za R je nula. Dakle, ishodište je od ishodišta udaljeno za nula, pa je pripadajući R nula. A najveći R će se postići točno na rubu kruga, odnosno na kružnici, a to je za vrijednost 2. Dakle, svaka točka na kružnici radijusa 2 je za 2 udaljena od svog središta. Znači, po R su granice integracije od 0 do 2. Sada gledamo kako se može mijenjati kut Fi za proizvoljne R-ove. Sad nam R-ovi nisu toliko bitni, bitno je samo za ovu sliku koji je najmanji, koji je najveći Fi. Najmanji Fi se postiže za točke na x osi, dakle na ovoj dužini, i taj Fi je nula. I sad zamišljamo kako se Fi povećava, dakle kut se povećava, prelazimo po cijelom ovom području omega, dakle od Fi jednako nula, pa do y osi. Znači do ovog kuta, a to je pravi kut. Dakle, gornja granica će biti pravi kut, odnosno pi pola. Dakle, ovdje će biti od nule do pi pola. Dakle, ovdje možemo staviti dr koristeći se dogovorom za zapis dvostrukog integrala. Sad pogledamo funkciju, podintegralnu funkciju. Dakle, x je, sjetimo se, r kosinus pi, a y je r sinus pi. Pa ovdje imamo r kosinus pi minus 2 puta y, a y je r sinus pi. Sada nam još dolazi d fi, ali se ne smijemo zaboraviti još dodatni r koji tu dolazi po formuli. Dakle, sada smo dobili drugi dvostruki integral po istom području omega, ali je to područje drugačije parametrizirano. Dakle, umjesto sa pravokutnim koordinatama, sada, što nas vodi na ovaj integral, sada smo iskoristili polarne koordinate gdje smo dobili ovaj integral. Kada dobijemo integral, onda ga dalje rješavamo kako smo do sada radili. Dakle, samo jedina bitna razlika je što umjesto varijabli x i y, odnosno diferencijala dx i dy, imamo varijable r i fi i pripadajuće diferencijale dr i dfi. Dakle, sada ovo moramo malo srediti, pa idemo, budući da je to dvostruki integral po pravokutniku, onda nam je svejedno kojim redoslijedom ćemo raditi, pa ćemo staviti da je integral po R vanjski. Dakle, to će biti od 0 do 2, a integral po Fi unutarnji. To će biti integral od 0 do pi pola.
Ovo ćemo sad malo srediti. Dakle, R i R iz ova dva izraza u zagradi možemo izlučiti, pa ćemo dobiti R na kvadrat. A u zagradi ostaje kosinus fi minus 2 sinus fi. Dakle, tako, pa onda d fi zagrada dr. R na kvadrat je sad konstanta za fi, pa može izaći ispred integrala, pa da uštedi malo na prostoru, onda ću to napraviti ovako. I sad dodatno vidimo da je izraz u integralu, odnosno u zagradi koji je ostao nakon što smo prebacili r na kvadrat van, dakle to će biti neki broj. Dakle, tu se r ne spominje, pa je to konstanta za r, pa i to možemo izlučiti van. Dakle, imamo onaj jednostavniji slučaj kod rješavanja dvostrukog integrala gdje se to svodi na umnožak dva integrala po različitim varijablama. Dakle, dobit ćemo integral od 0 do pi pola kosinus fi minus 2 sinus fi d fi puta integral od 0 do 2 r na kvadrat dr. I sad ova dva integrala nije preveliki problem za riješiti. Pri čemu prije toga samo da napomenem da su granice koje smo dobili kod prelaska na polarne koordinate su jednostavnije od granica koje imamo kod pravokutnih koordinata, zato što se tu pojavljuje ovaj korijen i još i unutra varijabla, dok ovdje imamo samo konstante. Dobro, idemo sad riješiti ova dva integrala. Dakle, ovo će biti integral od kosinusa je sinus, pa minus 2, integral od sinusa je minus kosinus, u granicama od 0 do pi pola. To se množi sa r na treću kroz 3. To je integral od r na kvadrat. U granicama od 0 do 2. Pa sada imamo. Uvrstavamo gornju granicu, no prije toga samo da ovaj minus i ovaj minus pretvorimo u 1 plus. Dakle, ovako. Dakle, imat ćemo sinus pi pola plus 2 kosinus pi pola minus ono što dobijemo kada uvrtimo donju granicu, to je sinus od 0 plus 2 kosinus 0. Puta, ovdje ćemo imati 1/3, puta r na treću kada stavimo 2 umjesto 3, dakle 2 na treću, minus 0 na treću. To je sad dalje jednako. Da vidimo sad, sinus od pi pola je 1. Kosinus od pi pola je 0, sinus od 0 je 0 i 2 kosinus 0, odnosno kosinus 0 je 1. Pa ćemo ovdje imati 2, ovoga nema i tu je 1. Dakle, 1 minus 2, pa je to minus 1, dakle to je naprosto predznak minus od 1/3 puta 8. Dakle, minus 8/3 i to je onda rješenje ovog zadatka.
Prijeđimo na sljedeći zadatak. Zadatak je počinje isto, dakle prelaskom na polarne koordinate izračunajte integral. Dvostruki integral po omega pod integralne funkcije x na drugi korijen od x na kvadrat plus y na kvadrat dx dy, gdje je omega zadana, je područje omega zadano skicom ovom. Dakle, ovako imamo dio kružnice simetralu prvog i trećeg kvadranta, što znači da je ovo pi četvrtina i područje je ovo ovdje. Dakle, treba izračunati taj integral. I sad samo jedna mala napomena koju sam možda zaboravio reći prije. Dakle, onaj kut fi se računa od x osi do spojnice ishodišta i točke koju promatramo. Ali gledamo od x osi u smjeru obrnutom od smjera, smjera kazaljke na satu. To se onda, to je detalj koji sam bio zaboravio reći. Dakle, obrnuti smjer od smjera kazaljke na satu je ovaj, a smjer kazaljke na satu bi bio ovaj. Pa nas ovaj smjer ne zanima. Dobro, idemo sad napisati traženi, odnosno zadani integral preko polarnih koordinata. Dakle, zadan je dvostruki integral po ovom području omega. Funkcija drugi korijen x na kvadrat plus y na kvadrat dx dy. I to je sad jednako. Dakle, za zadani fi, dakle za neki zadani kut, i to za proizvoljan, r ide od nule pa do radijusa kružnice. Za taj radijus kružnice sam zaboravio napisati, pa ću ga napisati sada. Dakle, x na kvadrat plus y na kvadrat jednako je 4. A ovaj pravac, rekao sam da je simetrala, ali evo napišemo mu jednadžbu, dakle y jednako x. Pa sad, s obzirom da je jednadžba kružnice y na kvadrat plus y na kvadrat je 4, znači da je radijus te kružnice 2, pa r u ovom području ide od 0 do 2. Slično kao i u prethodnom zadatku. Po fi, dakle, najmanji kut je ovaj koji je određen simetralom kojeg sam zadao, dakle, to je pi četvrtina. I pokriveni su svi kutovi, dakle, u omega, za omega su potrebni svi kutovi od pi četvrtine, dakle, do ispruženog kuta, a to je pi. Funkcija drugi korijen od x na kvadrat plus y na kvadrat. X je r kosinus fi. Pa je to na kvadrat. Plus y, to je r sinus fi. Isto na kvadrat. Dakle, ovo ovdje nam je x na kvadrat, a ovo ovdje nam je y na kvadrat. R ne smijemo zaboraviti, to je, on se magično tu pojavljuje, ali zato što nisam radio izvod formule, onda ne možemo drugačije. I dakle, r ide fi. Pa sad idemo malo srediti pod integralnu funkciju. Dakle, to možemo ovako malo sa strane. Dakle, r
kosinus fi na kvadrat plus r sinus fi na kvadrat. Dakle, to će biti r na kvadrat kosinus na kvadrat fi plus r na kvadrat sinus na kvadrat fi. Kad izlučimo r na kvadrat, u zagradi će ostati kosinus na kvadrat fi plus sinus na kvadrat fi. A prema osnovnom identitetu za trigonometrijske funkcije, ova suma je jednaka 1, pa je sve skupa jednako r na kvadrat. Dakle, izraz pod korijenom je r na kvadrat, pa dobivamo integral od 0 do 2 dr, od pi četvrtina do pi, drugi korijen od r na kvadrat puta r d fi. To je sad dalje jednako. Dakle, idemo na integral od 0 do 2 dr, integral od pi četvrtine do pi. E sad, korijen od r na kvadrat je apsolutno r. Dakle, to je isto nešto što vrijedi zapamtiti. Dakle, ako imate drugi korijen od kvadrata neke veličine, recimo od nekakvog a na kvadrat, i znate da je a realan broj, onda je to jednako ne a, nego apsolutna vrijednost od a. Zatim puta r d fi. Sa slike se vidi da je za svaki kut mi gledamo udaljenosti od 0 do r. Dakle, nemamo negativnih vrijednosti za r. Negativne vrijednosti bi bile da bismo imali kad bismo išli na suprotnu stranu od kuta. Dakle, malo intuitivno rečeno, kad bismo išli na suprotnu stranu od zadanog kuta. Dakle, ovaj kut fi nam je određen sa osi x i sa ovim polupravcem. I ako se r nalazi na tom polupravcu, onda je r pozitivan. Ako bi r bio negdje na suprotnoj strani, na produžetku tog polupravca, onda bi r bio negativan. Dakle, tu bi bio r manji od nule, a ovdje je r veći od nule. S obzirom da se omega nalazi na području gdje je r veći od nule, onda ove apsolutne vrijednosti možemo ukloniti. Dakle, dobit ćemo da je to integral od 0 do 2 dr, integral od pi četvrtine do pi, r puta r, pa je to r na kvadrat, d fi. Sad ovaj r na kvadrat možemo izvući van i prebacit ćemo ga u dr. Dakle, to opet, jer možemo razdvojiti funkciju na dio gdje je samo r i dio gdje nema r-a. U našem slučaju to puta 1. Dakle, dobit ćemo integral od 0 do 2 r na kvadrat dr puta integral od pi četvrtina do pi d fi. Ovdje već znamo što dobivamo, dakle r na treću kroz 3 u granicama od 0 do 2 puta fi u granicama od pi četvrtine do pi. Pa imamo jednu trećinu 2 na treću minus 0 na treću puta, a ovdje ćemo imati pi minus pi četvrtina. Pa je rezultat, dakle, 8 trećina puta pi je 4 četvrtina pi, pa minus pi četvrtina je 3 četvrtine pi,
pa se ovdje dosta toga krati i za rezultat dobijemo 2π. Dakle, pomoću dvostrukih integrala, odnosno pomoću dvostrukog integrala, odredite formulu za površinu kruga radijusa veliko R. Pogledajmo kako bismo to riješili. Dakle, imamo pravokutni koordinatni sustav od kojeg manje više uvijek krećemo. Uzet ćemo da je krug sa središtem u ishodištu. Ako je radijus veliko R, onda je ovdje R. Ovdje je R, a na suprotnim stranama su minus R. Budući da je R sam za sebe veći od nula. Dakle, moramo naći površinu tog kruga, odnosno tog područja, u ovisnosti o R. Dakle, naš omega je onda ovo područje ovdje. Ako bismo to radili u pravokutnom koordinatnom sustavu, onda bismo napravili sljedeće. Dakle, po x je interval integracije na x osi od minus r do r. Dakle, od ove točke do ove točke. Dakle, to je dx. A za proizvoljni x na tom intervalu integracije moramo odrediti granice za y. Dakle, moramo gledati kako ulazimo u omega i kako iz njega izlazimo gledajući u smjeru osi y. Dakle, to bi onda bilo ovako. Pa u omega ulazimo ovom točkom, znači to je ulazna točka, a iz omega izlazimo sa ovom točkom. Dakle, to je onda izlazna točka. Ova donja točka, to je donja granica za taj x, ovo je ovdje, ona se nalazi na krugu, međutim, na krugu se nalazi i ova točka, pa ih nekako moramo razlikovati. Dakle, s obzirom da smo u pravokutnim koordinatama, onda je ova donja polovica kružnice, dakle, ona je ona koja će imati predznak minus. Dakle, vidjet ćemo to sad malo kasnije. Uglavnom, vidimo da ta točka ispod, se nalazi u ravnini ispod osi x, pa je y koordinata negativna. Dakle, jednadžba kružnice koja nam sad tu treba je x na kvadrat plus y na kvadrat je veliko r na kvadrat. I nama sad treba jednadžba u obliku funkcije. Dakle, moramo izračunati y. Y je drugi korijen od r na kvadrat minus x na kvadrat. Međutim, tu se sad javljaju dvije funkcije. Dakle, grafovi tih dviju funkcija je jedne, od jedne je gornja polovica kružnice, a od druge je donja polovica kružnice. I zbog toga moramo uzimati u obzir oba predznaka. Dakle, y je plus ili minus r na kvadrat minus x na kvadrat. Pozitivan predznak označava ovu gornju polovinu kružnice gdje su y koordinate veće od nula. Dakle, ovdje je jednadžba y je plus, kojeg ne moramo pisati, drugi korijen r na kvadrat minus x na kvadrat. A za donju polovicu imamo jednadžbu, za donju polovicu kružnice, y je minus drugi korijen r na kvadrat minus x na kvadrat. Pa za proizvoljni x na intervalu integracije, donja granica je ovaj minus korijen
od r na kvadrat minus x na kvadrat, a gornja granica je plus drugi korijen od r na kvadrat minus x na kvadrat. S obzirom da računamo površinu, onda je funkcija koju integriramo 1. Dakle, dy. Pa bi se sad to moglo računati. Tako da ovaj integral po y mora biti unutarnji. Dakle, imali bismo integral od minus r do r. Integral od minus korijen r na kvadrat minus x kvadrat pa do korijen r na kvadrat minus x kvadrat dy dx. A to bi bilo jednako integral od minus r do r. Ovdje imamo 1, pa je to y u ovim granicama. Dakle, od minus korijen r na kvadrat minus x na kvadrat do korijen od r na kvadrat minus x na kvadrat. I zaboravio sam još dx. Pa je to integral od minus r do r i imat ćemo drugi korijen od r na kvadrat minus x na kvadrat minus, donja granica je minus drugi korijen od r na kvadrat minus x na kvadrat dx i to bi onda bilo jednako integral od minus r do r puta 2 druga korijena r na kvadrat minus x na kvadrat dx. I tu bi sad koristili neke trigonometrijske zamjene i na kraju bismo dobili rezultat koji možemo puno lakše dobiti ako se prebacimo na polarne koordinate. Pa pogledajmo što dobivamo za polarne koordinate. Dakle, imamo ovako. Integral će po... Možemo sad ići prvo po kutu, pa onda po radijusu. Dakle, nije nam toliko bitan redoslijed u ovom momentu. Dakle, ako gledamo kut, dakle, kut uvijek gledamo od pozitivnog smjera osi x, dakle to je nula. I s obzirom da je cijeli krug u pitanju, onda prolazimo sve kutove od nula pa do 2π. Dakle, od nula do 2π i to je onda dφ. I za svaki kut nam je r od nula pa do veliko r. Dakle, za svaki kut fi, pripadajuće točke na ovoj spojnici dobivamo sa radijusom od 0 pa do velikoga r. Funkcija koju integriramo je 1 i u pravokutnom sustavu, i u pravokutnim koordinatama i u polarnim. Ne smijemo zaboraviti r i još dr. Pa ovo možemo sada odmah ovako, kako piše, razdvojeno zapisati kao integral od 0 do 2π dφ puta integral od 0 do r r dr. Pa je prvi integral jednak fi u granicama od 0 do 2π. To je ovaj integral puta r na kvadrat kroz 2 u granicama od 0 do veliko r. To
To je dalje sad jednako. Ovdje ćemo imati 2pi minus 0. Puta 1/2. Dakle, stavljam veliko r umjesto malo r, pa ću dobiti veliko r na kvadrat, minus 0. 2 i 2, imat ćemo 2pi puta 1/2 puta veliko r na kvadrat, i sad nam se 2 i 2 krate, i dobivamo r na kvadrat pi, što nam je poznata formula za površinu kruga radijusa veliko r. Dakle, ovdje sam krenuo i rješavati integral i u pravokutnim koordinatama, samo da pokažem da se dobije relativno kompliciran integral, a u polarnim koordinatama dobivamo vrlo, na vrlo jednostavan način i vrlo brzo traženo rješenje, čime smo onda riješili ovaj zadatak. Prelaskom na polarne koordinate, izračunajte integral integral po području omega puta drugi korijen od x na kvadrat plus y na kvadrat plus 16 dx dy, gdje je područje omega određeno nejednakostima x na kvadrat plus y na kvadrat je manje ili jednako 9. Y je veće ili jednako x i y je veće ili jednako minus x. Pa riješimo taj zadatak. Tako da prvo odredimo, odnosno skiciramo omega. Kod prve nejednakosti, kad nejednakost pretvorimo u jednakost, imamo x na kvadrat plus y na kvadrat jednako je 9, odnosno 3 na kvadrat, pa je to jednadžba kružnice sa središtem u ishodištu radijusa 3. Dakle, imamo kružnicu. Y veće jednako x. Dakle, y jednako x je simetrala prvog i trećeg kvadranta. I y veće ili jednako od x su sve točke gore lijevo ili gore od tog pravca. Dakle, mogli bismo reći iznad. Slično, kada pogledamo tu zamjenu sa nejednakosti u jednakost, dobijamo y jednako minus x, a to je simetrala drugog i četvrtog kvadranta. I pripadajuća nejednakost čine pripadajuća nejednakost određuje točke koje su iznad tog pravca ili gore desno, nekako smo mogli reći. To bi značilo da je traženo područje omega ovo ovdje. To je omega. I idemo izračunati taj integral. Dakle, zadani integral, dakle, drugi korijen, x na kvadrat plus y na kvadrat plus 16, dx dy. Sada treba zapisati u polarnom obliku. Dakle, idemo prvo za kut.
Sa slike je očito da je ovo najmanji kut, dakle najmanji kut je određen sa pravcem y je x i x osi, pa je to ovaj kut, a budući je to simetrala, onda je to polovica pravog kuta, dakle pi četvrtina, a gornja granica za fi je onda ovaj kut, dakle kut kojeg čine ovaj dio pravca y je minus x i osi x. Dakle, to je ovaj kut i to je 3 puta pi četvrtina, dakle 3 pi četvrtina. Dakle, za fi imamo granice od donja granica pi četvrtina i gornja granica 3 pi četvrtina. Sad za svaki taj kut, proizvoljan kut između ta dva, gledamo koje sve vrijednosti može poprimiti r i vidimo da krećemo od ishodišta i dolazimo do kružnice koja je radijusa 3, dakle granice su od 0 do 3. To je po r. I zatim imamo podintegralnu funkciju, to je drugi korijen. X na kvadrat će nam sada biti, to je tu bilo pobrisano, dakle x nam je r kosinus fi, a y je r sinus fi. Pa imamo x na kvadrat, to je r na kvadrat kosinus na kvadrat fi, plus y na kvadrat, dakle plus r na kvadrat puta sinus na kvadrat fi i još plus 16. To je podintegralna funkcija. Zatim još ne smijemo zaboraviti r i dr. S obzirom da smo ovaj izraz već imali, dakle r na kvadrat kosinus kvadrat fi i r na kvadrat sinus kvadrat fi, znamo da možemo izlučiti r na kvadrat i dobit ćemo kosinus na kvadrat fi plus sinus na kvadrat fi u zagradi, a znamo da je to jednako 1. Onda ćemo pod korijenom imati r na kvadrat plus 16. Dakle, imamo integral od pi četvrtina do 3 pi četvrtine, d fi, integral, drugi korijen, ali možemo r, ovaj r zapisati prije, pa onda drugi korijen od r na kvadrat plus 16 dr, i zaboravio sam granice, od 0 do 3. I sad smo ovaj dvostruki integral odmah dobili u onom rastavljenom obliku gdje je on jednak umnošku 2 integrala, pa je to jednako dalje idemo to zapisati u tom obliku, dakle integral od pi četvrtine do 3 pi četvrtine d fi puta integral od 0 do 3, drugi korijen, r puta drugi korijen, r na kvadrat plus 16 dr. Ovo bez problema odmah riješimo. Dakle, to je fi u granicama od pi četvrtine do 3 pi četvrtine. A ovaj integral moramo negdje sa strane riješiti, budući da nije odmah ovako na pamet rješiv, dakle nije tablični. Pa pogledajmo to, recimo ovdje. Dakle, pripadajući neodređeni integral je r drugi korijen r na kvadrat plus 16 dr. Njega je najlakše riješiti zamjenom u je jednako r na kvadrat plus 16,
jer je onda du jednako derivacija ovog izraza po r je 2r i još moramo dodati dr. I s obzirom da imamo r i dr ovdje, u zamijenjenom integralu će nam to biti jedna polovina du. Dakle, jedna polovina integral i tu je du. I ostao nam je samo još drugi korijen od r na kvadrat plus 16, a to je drugi korijen od u. A to možemo zapisati kao u na jednu polovinu. Ovo je sad jednako jedna polovina puta u na eksponent za jedan veći, dakle to je jedna polovina plus 1, to je 3 polovine. Dakle, plus konstanta. To će biti jednako, dakle, ovo je jedna polovina, ovo će biti puta 2/3 u na 3/2 plus konstanta. 22 se krati, pa imamo 1/3, a u nam je r na kvadrat plus 16. Plus nije plus, nego na 3/2, a plus c. Pa to sad pišemo ovdje. Dakle, 1/3 r na kvadrat plus 16 na 3/2 u granicama od 0 do 3. To je sad dalje jednako. Ovdje ćemo imati 3π/4 minus π/4. A ovdje ćemo imati 1/3 puta. Sad uvrštavamo 3. Tu ćemo imati onda 9. Plus 16 na 3/2. Dakle, nakon što smo uvrstili 3. Minus, sad uvrštavamo 0. Dakle, 0 plus 16 na 3/2. Ovdje ćemo imati 9 plus 16, dakle 25 na 3/2. Budući da je 25 5 na kvadrat. Dakle, imat ćemo 5 na kvadrat na 3/2. Pa je to 5/3. 5/3 je 125, pa ovdje imamo 125. A ovdje imamo 16 na 3/2. 16 je 4 na kvadrat. Pa je to još na 3/2. Pa se kvadrat i ova polovina krati, pa ću imati 4/3 i to je onda, čini mi se, 64. Sad je to dalje jednako. Ovo sad mogu oduzeti odmah. Dakle, to je, čini mi se, tu je 1, tu je 6, dakle 61. To je sad jednako. Dakle, 3π/4 minus π/4 je 2π/4, odnosno π/2, pa puta 1/3, pa puta 61. I to je onda na kraju jednako 61π/6. Pa je to rezultat, odnosno rješenje zadanog zadatka. Pogledajmo još jedan zadatak. Dakle, prelaskom na polarne koordinate izračunajte integral, dakle dvostruki integral po području omega pod integralne funkcije x minus 2y dx dy, gdje je omega područje zadano nejednakostima dakle x
na kvadrat plus y na kvadrat je manje od 9, x na kvadrat plus y na kvadrat je veće od 1, x je manje jednak 0 i y je manje jednak 0. Tako da prvo skiciramo omega. Dobro, ovdje mu, da ne kompliciramo, stavit ćemo blage nejednakosti. Dakle, ove nejednakosti pretvorimo u jednakosti i imamo x na kvadrat plus y na kvadrat jednako 9, to nam je 3 na kvadrat. Pa je to jednadžba kružnice sa središtem u ishodištu radijusa 3. A ova druga jednadžba je nejednakost, se može pretvoriti u jednakost tako da dobijemo x na kvadrat plus y na kvadrat jednako 1, što je opet jednadžba kružnice sa središtem u ishodištu, ovaj put radijusa 1. Ove dvije nejednakosti nam određuju jedan kvadrant, pa idemo skicirati i vidjeti koji je to. Dakle, ako je x manji ili jednak 0, to znači da gledamo lijevi dio pravokutnog koordinatnog sustava, pod navodnicima lijevi, dakle onaj dio koji se nalazi lijevo od y os. Dakle, to je drugi i treći kvadrant. Za y manji ili jednako 0, to znači da gledamo sve točke u pravokutnom koordinatnom sustavu koje su ispod osi x. Dakle, tu su sve točke imaju negativne y koordinate. Dakle, to su treći i četvrti kvadrant. Pa sad presjek drugog i trećeg i četvrtog kvadranta je četvrti kvadrant, pa ove dvije nejednakosti, je treći kvadrant. One određuju treći kvadrant. Pa idemo sad sa ovim kružnicama. Dakle, x plus y jednako je 1, to je manja kružnica, i x plus y, x na kvadrat plus y na kvadrat. Možda sam tu propustio kvadrate. Dakle, x na kvadrat plus y na kvadrat je jednako 1 na kvadrat. To je ova manja kružnica. I veća kružnica je x na kvadrat plus y na kvadrat jednako je 3 na kvadrat. To bi bila onda ova, recimo, kružnica. Sad se vratimo na nejednakosti. X na kvadrat plus y na kvadrat manje jednako od 9. To je u biti nejednadžba koja određuje krug omeđen kružnicom ovom ovdje. Dakle, x na kvadrat plus y na kvadrat je 9. Pa su to sve točke unutar, odnosno u tom krugu. Dakle, ova kružnica ima jednadžbu x na kvadrat plus y na kvadrat jednako je 3 na kvadrat. A sad što se tiče ove manje kružnice, dakle, mi gledamo sve točke za koje vrijedi da je suma njihovih kvadrata veća ili jednaka radijusu te kružnice, pa su to sve točke izvan pripadajućeg kruga i na kružnici. Što znači da je područje omega se nalazi u trećem kvadrantu i između ove dvije kružnice. Dakle, unutar većeg kruga i izvan manjeg. Pa je omega ovo područje ovdje. Sada trebamo odrediti granice integracije. Dakle, naš integral bi u polarnim koordinatama bi imao granice po x-u od nule, između nule i ove točke ovdje. Dakle, odavde do ovdje. A ova točka leži na ovoj većoj kružnici. Dakle, tu je minus 3. Dakle, odavde do ovdje mora biti udaljenost 3, a budući da smo na negativnom dijelu x osi, onda nije 3 nego minus 3. Dakle, od minus 3
pa do nule. Dx, ali imamo mali problem u tome što moramo razbiti integral na 2. Jer se granice po y razlikuju s obzirom na to na kojem dijelu intervala se nalazimo ovoga po x. Pa onda moramo gledati ne od minus 3 do 0, nego od minus 3 do ove točke 1 integral i od ove točke do ishodišta 2. Dakle, od minus 3 do ove točke. A ova točka leži na ovom manjem krugu kojem je radijus 1. Pa budući da je na negativnom području, onda je to minus 1. Pa imamo integral od minus 3 do minus 1 po dx, dakle po x, još integral po y, dakle gledamo u smjeru osi y za proizvoljni x na tom intervalu, dakle od minus 3 do 1. Dakle, ulazimo sa ovom većom kružnicom i to na negativnom dijelu, pa je donja granica minus drugi korijen 9 minus x na kvadrat, a izlazimo sa x osi. A x osi ima jednadžbu y je jednako 0, pa je gornja granica 0. Pod integralne funkcije x minus 2y dy i plus onaj drugi integral od minus 1 do 0. Po x i za proizvoljni x u područje ulazimo isto kao i u prethodnom slučaju preko veće kružnice, ali za negativnim vrijednostima, dakle minus drugi korijen 9 minus x na kvadrat, a iz područja izlazimo preko manje kružnice, opet sa negativnom predznakom jer se nalazimo ispod osi x. Dakle, minus drugi korijen 1 minus x na kvadrat i ista podintegralna funkcija, dakle x minus 2y dy. I sad ako bismo to računali preko pravokutnih koordinatnih varijabli, preko pravokutnih varijabli, onda bismo morali izračunati posebno ova dva integrala. No, mi te integrale možemo zapisati kao jedan integral u polarnim koordinatama. Pa sad gledamo prvo kut. Dakle, idemo od osi, od pozitivnog smjera osi x i gledamo sve kutove dok ne uletimo na prvo mjesto gdje ulazimo u omega. Ulazimo onda kada nam je kut ispruženi kut. Dakle, negativna strana koordinatne osi x, a tom kutu odgovara ispruženi kut, dakle pi, to je ovaj kut. Pa je donja granica pi. I sad kada gledamo sve kuteve koji prolaze područjem omega, onda idemo da iz njega izlazimo sa ovim kutom ovdje. To je ovaj kut. A to je pi plus pi pola, dakle 3 pi pola. Dakle, to je za kutove. I još za r. Dakle, za svaki kut, idemo to sad malo čistu sliku napraviti. Dakle, za svaki kut, dakle, za proizvoljan kut, u omega ulazimo sa ovom manjom kružnicom,
a to se događa na radijusu 1, koji je radijus te kružnice, pa je donja granica 1, a iz područja iz tog područja izlazimo sa točkom na većoj kružnici, a njen radijus je 3. Pa je gornja granica 3. Zatim trebamo prepisati podintegralnu funkciju, dakle x minus 2y, ali x nam je r kosinus fi, pa minus 2 puta y, a to nam je r sinus fi. To sve skupa množimo sa r i još nadopisujemo dr. Pa izračunajmo to i vidimo da smo u polarnim koordinatama dobili daleko jednostavni integral u ovom slučaju. Dakle, to će sad biti jednako. Integral od pi do 3pi polovine d fi, integral od 1 do 3, mogu izlučiti r kojeg onda množim sa ovim r-om, pa je to r na kvadrat kosinus fi minus 2 sinus fi, to je dr. Budući da se to množi, onda ovaj kosinus fi minus 2 sinus fi, koji ne ovisi o r, smatram, odnosno mogu uzeti kao konstantu u odnosu na r i mogu prebaciti ispred ovog integrala, što znači da mogu ubaciti u integral po fi. Dakle, imat ćemo integral od pi do 3pi pola, od pi do 3pi pola, kosinus fi minus 2 sinus fi d fi puta, tu nam ostane sada integral od 1 do 3, r na kvadrat dr. Pa je to sad jednako. Dakle, ovdje ćemo imati, dakle, integral od kosinus je minus sinus. Bez minusa. Dakle, integral od kosinus je sinus. I integral od sinus je minus kosinus. Dakle, minus 2 minus kosinus fi. U ovim granicama. Dakle, od pi do 3pi pola. A ovdje imamo r na treću kroz 3 u granicama od 1 do 3. To je sad jednako. Možemo to napraviti ovdje. Dakle, sinus od 3pi pola plus 2 kosinus od 3pi pola, pa minus sinus od pi, plus 2 kosinus od pi, to je od prvog integrala, i od drugog integrala imamo 1/3 puta 3/3, minus 1/3. Pa sad idemo ovako redom. Ovo je minus 1, dakle sinus od 3pi pola. Kosinus od 3pi pola je 0, pa ovoga nema. Sinus od pi je 0, pa toga nema. Kosinus od pi je minus 1. Pa ovdje imamo minus 1 i minus daju plus i tu nam je 2. Dakle, minus 1 plus 2,
To je jedan. Dakle, to je jedan puta jedna trećina puta 3 na treću je 27, dakle 26. Pa ovo ispada 26 kroz 3. I to je rješenje našeg zadatka. Pogledajmo još sljedeći zadatak. Dakle, početak je isti. Prelaskom na polarne koordinate izračunajte integral. Dakle, dvostruki integral po području omega pod integralna funkcije x dx dy, gdje je omega područje određeno nejednakostima dakle y je manje ili jednako 3, y je veće ili jednako x i y je veće ili jednako minus x. Pa pogledajmo koje je to područje. Dakle, imat ćemo pravokutni koordinatni sustav. Y manje je jednako 3. Dakle, uvijek pokušamo ići od jednakosti koje dobijemo od nejednakosti. Dakle, y jednako 3 je pravac paralelan sa x osi na visini 3. Dakle, to je taj pravac, a y je manje jednak 3 su sve točke ispod tog pravca jer one imaju y koordinatu, dakle manju ili jednako 3. Dakle, što se ove nejednakosti tiče, gledamo sve što je ispod ovog pravca. Y veće jednako x smo već imali, dakle od toga dobivamo pravac y jednako x, a to je simetrala prvog i trećeg kvadranta, pa bi to bio ovaj pravac, dakle y jednako x i y veće jednako od minus x, y jednako minus x je simetrala ona druga dva kvadranta, dakle drugog i četvrtog, pa bi to bili ovaj i ovaj kvadrant, dakle y jednako minus x, y veći jednak x. To su onda sve točke iznad pravca y je x, ili gledajući ovako na sliku to bi bilo gore lijevo, ali recimo iznad. I slično za y je veće jednako minus x, gledamo točke koje su iznad ili gore desno od tog pravca y je minus x, dakle ovako. Pa sad kad gledamo sve te dijelove ravnine koje su određene sa ovim nejednakostima, onda je njihov presjek ovaj trokut. Dakle, sve što je ispod pravca y je 3 i iznad ova dva pravca. Y je x i y je minus x. Pa je to naš omega. A sad tu je malo drugačija situacija nego što smo imali do sad, kad smo uglavnom imali nekakve kružnice u igri, što nam je olakšavalo prelazak na polarne koordinate. Ovdje imamo kao napola područje nekako napola prilagođeno za polarne koordinate, jer imamo određene kutove. Dakle, po fi bi kutovi bili od ovoga. Dakle, to je najmanji kut, a to je pi četvrtina, pa do ovog kuta, a to je 3 pi četvrtina. Pa možemo odmah pisati integral u polarnim koordinatama. Dakle, prvo za kut. Dakle, od pi četvrtina do 3 pi četvrtina.
Sada proizvoljni kut. Kako nam se može ponašati R? Krećemo od ishodišta i onda uzimamo svaki R u obzir do ovog ovdje koji leži na pravcu y je 3. Pa R može biti 0, pa do neke točke ovdje i to sad ne znamo koji je R. Pa ćemo privremeno tu staviti upitnik. Ćemo onda se na njen taj upitnik vratiti kasnije. Podintegralna funkcija je x, a to znamo da je R kosinus fi. I još moramo dodati r dr. A sada se vratimo na ovaj upitnik. Dakle, izlazna vrijednost za r iz područja omega je točka na pravcu y jednako 3. A sad y nam je jednako r sinus fi, pa iz ovoga možemo dobiti vrijednost r-a kada je riječ o točki sa y koordinatom 3. Dakle, iz ovoga nam sad slijedi da je, ili da to malo ljepše napišem, dakle, r sinus fi nam je jednako 3. Sada dijelim sa sinus fi i dobit ću da je r jednako 3 kroz sinus fi. Dakle, r izlazi iz omega kada je za zadani kut fi, kada je r jednako 3 kroz sinus fi. I to je onda gornja granica. Dakle, r kroz sinus fi. Sad smo dobili dvostruki integral u polarnim koordinatama, ali nisu sve granice konstantne. Dakle, ovdje imamo r kroz sinus fi. Oprostite, nije r, nego 3. Dakle, r nam je 3 kroz sinus fi, pa ovdje mora pisati 3. Što znači da nam unutarnji integral mora biti onaj po r. Dakle, to će biti integral od pi četvrtine do 3pi četvrtine, to je vanjski integral. Unutarnji će biti integral od 0 do 3 kroz sinus fi. Zatim imamo r na kvadrat. R na kvadrat kosinus fi. Dr je unutarnji integral i dφ je vanjski. Pa sad kosinus φ možemo prebaciti ispred integrala jer je to konstanta u odnosu na r. Pa ćemo dobiti da je to integral od pi četvrtine do 3pi četvrtine kosinus φ puta integral od 0 do 3 kroz sinus φ. Ono što je ostalo je r na kvadrat dr i još dφ. Pa pogledajmo sad čemu je to jednako. Dakle, to je integral, ovaj vanjski moramo prepisati, integral od pi četvrtine do 3pi četvrtine kosinus fi. Ovdje ćemo imati r na treću kroz 3 u granicama od 0 do 3 kroz sinus fi dφ. Pa je to sad jednako integral
od pi četvrtine do 3 pi četvrtine, kosinus pi, jednu trećinu mogu izlučiti van i u zagradi će mi ostati ovo na treću, dakle 3 na treću kroz sinus na treću fi, minus 0 na treću kroz 3, pa ću to odmah napisati, odnosno kroz 3, trojku sam ovdje izvukao van u nazivniku, pa je to samo minus 0 na treću. Ovo je sad dalje jednako. Dakle, na ovo se ne moramo bazirati, tu mi je 0. I sad ovaj 3 na treću mogu malo to iskoristiti da pokratim se 3. Dakle, ovo ću maknuti i onda mi ovdje ostane samo kvadrat. Pa sad da vidimo ovako. Ovaj 9 mogu izvući van. Integral je od pi četvrtina do 3 pi četvrtina. Kosinus fi kroz sinus na treću fi. I d fi kojeg sam tu zaboravio napisati, recimo napisat ću ga ovdje i imam ga ovdje. Tu mi se sad pojavio integral kojeg ću ja sa strane izračunati, znači izračunati pripadajući neodređeni integral. Dakle, kosinus fi kroz sinus na treću fi d fi. Tako da uzmem zamjenu u je jednako sinus fi, pa je d u jednako kosinus fi d fi. To je sad dalje jednako, integral. Dakle, kosinus fi d fi nam je du. I sinus fi nam je u, pa je u nazivniku u na treću. To je integral u na minus treću du, pa je to, kad se riješi, u na minus drugu kroz minus 2 plus konstanta. To je sad jednako minus jedna polovica, 1 kroz u na kvadrat, plus konstanta. Malo ću obrisati ovdje. Pa je to minus jedna polovica, 1 kroz, a u nam je sinus fi. Dakle, sinus na kvadrat fi, plus konstanta. Dakle, to sad mogu iskoristiti da izračunam pripadajući određeni integral. Pa je to jednako. Tu imam 9, a tu imam minus jednu polovicu. Pa je to minus 9 polovica. 1 kroz sinus na kvadrat fi. Dakle, to je ovo, u granicama ovim ovdje. Dakle, od pi četvrtine do 3 pi četvrtine. Pa je to jednako minus 9 polovina, 1 kroz sinus na kvadrat od 3 pi četvrtine minus 1 kroz sinus na kvadrat od donje granice, a to je pi četvrtina. To je jednako minus 9 polovina puta sinus od 3 pi četvrtine je minus korijen iz 2 kroz 2. Pa kad se to kvadrira, to je 2 četvrtine, odnosno jedna polovina. A
odnosno idemo to napisati ovako, dakle minus korijen iz 2 kroz 2 na kvadrat, od toga oduzimamo sinus na kvadrat od pi četvrtina, a sinus od pi četvrtina je korijen iz 2 kroz 2, dakle na kvadrat, i ova dva broja su jednaka, pa je to minus 9 polovina puta 0, odnosno 0.